Stara pjesma, stara zvona zvone, duša sluša, kamen nema neba. Ono zna što smo mi. Hoćeš li me sad napustiti s akordima djedove gitare, sa zvucima mandoline stare? Sjena zna meko sjaj, želim te se tako sjećati. Grubo, grubo, grubo igraš dugo, došli smo do dna. Hrabro, hrabro, hrabro na to drugo, duša dobro zna. U čovjeku ima neba, u čovjeku ima neba, čovjek je sve što treba. Veliko nam je zadovoljstvo da nas je Iva povezala sa ovoliko divnih i prekrasnih ljudi koji su ponovno s nama. I jako nam je drago što se naša suradnja, započeta izložbom Ivinom Aorta neba, nastavlja dalje. Posebno zahvaljujemo gospođi Sanji što je upravo našu knjižnicu odabrala za promociju knjige Sve vidljiva Iva, o kojoj jedva čekamo više čuti. Evo, gospođa Sanja, čak druga Sanja reći nešto prije gospođe Sanje. Dakle, dobra večer, dragi prijatelji, dobra večer, dragi gosti. Jedna svevidljiva djevojčica, jezerasto plavih očiju, potaknula je svoju mamu da joj posveti sve stihove ovoga svijeta, da otkrije cijeli jedan majčin svijet na Ivinu dlanu. Večera smo ovdje kako bismo bili dionici radosti zbog objavljene knjige Svevidljiva Iva. Svevidljiva Iva je zbirka pjesama za djecu, mlade i one koji se tako osjećaju, autorice Sanje Miloloža, profesorice hrvatskog jezika iz osnovne škole Jure Kaštelana, koja je naravno večeras ovdje s nama. Evo, samo da vas pozdravim. Ja sam toliko uzbuđena da ćete mi vjerojatno oprostiti neke, možda neka ponavljanja, neke suvišnosti, neke nespretnosti. Jako sam radosna da ste se to okupili, unatoč svemu, unatoč lošem vremenu, prokopanim cestama i tako dalje, sve. Odvojili ste svoje vrijeme koje znamo koliko je dragocjeno vrijeme. Danas hvala vam na tome i hvala vam u Ivino ime. Evo, s nama je večeras još jedna profesorica hrvatskog jezika, Linda Šimunović-Nakić iz osnovne škole Horvati. Ja sam Sanja Bosak, također profesorica hrvatskog jezika iz osnovne škole Malešnica. Linda i ja ćemo vas večeras uz autoricu voditi dakle, ovim večerašnjim književno-glazbenim programom. I budući da smo sve zajedno radile na Sanjinu udžbeničku projektu, zbližila nas je zapravo struka, jezična i jezikoslovna, ali također i sklonost prema književnosti. A moram reći da nas je ujedinila ljubav prema jednoj iznimnoj, prekrasnoj mladoj osobi, svestranoj umjetnici, našoj dragoj Ivi, prerano preminuloj Sanjinoj kćeri, koja je zapravo ona je bila zapravo ponajvažniji član autorskog tima hrvatskih jezičnih niti. Oni koji su bili ovdje 13. travnja ove godine u ovom prekrasnom prostoru sjećaju se sigurno Ivine retrospektivne izložbe Aorta neba i otvorenja Ivina memorijala. Tada smo se divili Ivinim prekrasnim likovnim dijelima, a danas smo ovdje radi književnosti i to majčine književnosti nastale u čast njezina djetešceta kad je imalo 2,5 godine. Moram vam reći da sam tekst čitala još dok je bio u tipkopisu, što bi naša autorica, naša Sanja rekla za rukopis, nastao izravno u računalu. I ne mogu vam reći koliko sam zapravo radosna što smo večeras ovdje i u ovoj prigodi i što možemo
predstaviti i mrežno i tiskano izdanje ove lijepe knjige. Ova divna knjiga, kao što sam rekla na početku, nije namijenjena samo djeci, namijenjena je svima koji se osjećaju i koji se žele osjećati djetetom, koji žele zaroniti upravo u Ivinu dubinu i pronaći u njoj zvijezdano svjetlo, prigrliti izrezak jedne duše. Razigranim, melodičnim i nadasve živahnim stihovima vodit ćemo vas večeras Ivinim svijetom. Svijetom beskrajne radosti, kako ovdje, tako i u nebeskim prostranstvima, gdje nas Ivine oči, dakle, krijesničice, svjetlilice, modrilice, radoznalice, gdje se Ivine oči ne prestaju smijati. Evo, Sanja. Iva nas prati, Iva je i večeras s nama. Evo, hvala ti na ovim uvodnim riječima. Sanja, si htjela što reći? Pa, evo, ništa, to vezano sa tim svjetličicama, sve vaše oči večeras svijetle. Da, a to je jako važno, evo, da smo nekako uspjeli uspostaviti taj jedan most. Ja znam da ste, većina vas je ovdje nekako i zbog Ive, i zbog mene, i zato što evo, imamo tu nekakvu dobru suradnju s krasnim pjevačicama, s mojim nezaobilaznim znači, suradnikom, prijateljem Markom, koji je cijelo vrijeme nas prati, i moje drage prijateljice Katja koja je stalno tu, i moja Mare koja je tamo negdje, Mare, dobro nam došla, koja je postavljala Ivinu izložbu, i svi vi koji ste evo, odvojili svoje vrijeme doći. Nadam se da će vam biti drago što ste ovdje. Evo, Linda. Dakle, Sanja, moja prijateljica od prve godine studija, od 30 godina smo zajedno u jednom čvrstom, iskrenom prijateljstvu, i ja znam da svi večeras koji ste s nama ovdje poznajete, znate Sanju, ali ajmo malo se držati forme pa prođemo malo zajedno kroz njezin životopis, onako školski. Smijem ja malo koristiti šolovati, jel tako? Dakle, zagrebačko dijete, rođeno 6. srpnja 1971. godine, one proljećarske, u obitelji u kojoj su i knjiga i kist bili i kruh i križ. Majka je bila slikarica, a tete pjesnikinja. Prvu pjesmu, nećete vjerovati, napisala već s 5 godina. I to je pjesmica bez naslova. A već u prvom razredu njezina pjesma Zimsko jutro doživjela je više izdanja u školskom listu Iskrice. Nije stala do 8. razreda, tako da već u 8. razredu zaslužila je od svog, kako se onda govorilo, direktora osnovne škole, zaslužila je epitet mlade Vesne. Mada naša Sanja nije htjela u to doba biti Vesna, ona je samo htjela biti Sanja. I eto, za oproštaj od svoje osnovne škole Sanja je svojom rukom, svojim prijateljima, ne u tipkopisu, nego u svojim slovopisom prekrasnim u bilježnici napisala prvi roman koji je nosio naslov Davni korijeni. Nažalost, kako to doba nije bilo svih ovih kreatora i inih pomagača, taj roman je tragom nestao. No, književnog stvaranja zapravo Sanja se nikad nije odrekla. Jer za vrijeme studija pisala je lirske proze, intimističke stihove, zatim u to doba počinje surađivati s vokalno-instrumentalnim sastavom Hosana kao glavni tekstopisac. Objavljuje s njima album Luka srca i nešto malo poslije, u svojoj osnovnoj školi Jure Kaštelana započinje suradnju s našim profesorom koji je večeras s nama, glazbenikom Markom Jašikom, koji
sklada glazbu za njezine tekstove i zajedno su uredili nosač zvuka školskog zbora Kaštelanci i rezultat njihove uspješne suradnje bio je taj da su 2017. godine bili nominirani ni više ni manje nego za Porina. Pokrenula je čak 3 mrežne stranice, školski list Čarobna frula, autorski portal Josipovu jezičnu galeriju i službeni portal Društva profesora hrvatskog jezika. U spomen na Ivu, ona je zajedno sa školom primijenjene umjetnosti i dizajna organizirala proljetos Ivinu retrospektivu, 3. samostalnu izložbu pod naslovom Aorta neba. I prema Ivinoj želji, vjerujem da svi znate, pokrenula je memorijalni nagradni natječaj za učenike Špuda. Isto tako, u dvogodišnjicu Ivine smrti objavila je prema Ivinom rukopisu u bilježnicama i Ivino djelo Spomen tvoga stiha u kojem je dodan dio trag. I sada ćemo poslušati pjesmu Da se čita, a onda ćemo slušati Katju. Može? Može. Modru iz očiju prosula svilo. Iva, modro svjetlo, drugčijost, usta koja nisu od ustala. Svevidljiva Iva u sanjenu riječotvornom sagu. Obje okrenute nebeskim poljima, bezbojno šarene i vedro sive. Majčin svijet na Ivinu dlanu. Ivin svijet u draguljima majčinih očiju. U našim očima svevidljiva Iva. Osnovni pokretač knjige Svevidljiva Iva, sve prisutna je ljubav autorice Sanje Milolože prema kćeri koja je izabrala nebeske staze nakon što je na ljudskim ostavila zvijezdani trag. Prirodna je potreba majke da pokaže svijetu zvijezdani prah koji je Iva ostavila za sobom, ali
i da nam poda izrezak duše i stisak suza što dah mi guše. Uvodni dio knjige, naslovljen Pitala me jednoć Iva, sadrži pričicu o razgovoru između majke i 2,5-godišnje djevojčice u kojemu je znakovit nagovještaj nekoga tko je suočen s prolaznošću životne si priče. Slijedi ciklus pjesama Vidljivo, nevidljivo, sve vidljivo, koji već svojim naslovom upućuje na potrebu autorice igrati se riječima, pokazujući tako da joj je blizak svijet dječje doživljajnosti u kojemu je igra temeljni izvor radosti. Pjesme iz ovoga ciklusa vrlo su usko vezane uz obiteljsko okruženje. Obraća se i drugoj svojoj djeci, njihovome tati, razredniku ili kućnom ljubimcu, ali uvijek djeci bliskim izrazom, prpošnim, razigranim, prepunim vokativa i deminutiva. Dječačiću moj, zvijezdice, nauči nas voljeti čisto, preodraslim za tvoje igrice, drugčijost čini nam isto. Nad uspavankom Hrvoju. Melodičnost i ritmičnost stihova dodatno su naglašeni u sljedećem ciklusu pjesama pod nazivom A u stihu mala glazba, melodija versa, u kojemu ne treba čuditi tematska dominacija školskih zgoda i nezgoda, s obzirom na to da ih izvodi dječji zbor Kaštelanci iz osnovne škole Jure Kaštelana. Riječ je o nizu pjesama koje su doživjele glazbenu podlogu profesora Marka Jašeka uz glazbenu podršku producenta Zorana Jašeka, te su objavljene na nosačima zvuka, od kojih je jedan, album Svijet Kaštelanaca, nominiran i za glazbenu nagradu Porin. Gdje je sve vidljiva Iva, dio knjige koji dovodi u red racionalno i emocionalno. Stvarnost je takva da je Iva sve vidljiva u nizu navedenoga i tako ostale živa. Neodoljiva, neodvojiva. A majčino srce traži jedno mjesto. Ispred jedne male kuće, osunčena livada, pleten stolac za ljuljanje, bijele kave šalica. Vjerujem da je jedno takvo slikovito mjesto našla složivši zadnju kockicu u mozaikove knjige. Još je samo njezina lijeva ruka prividno ostala prazna. Kažem prividno, jer je ova knjiga poveznica od mamine ruke do nebeskih, rajskih dveri. Što se to zbiva? Što se to događa? Na hrastu zar višnja maraska rađa? Ili se potok s maglama svađa? Što se to miče? Što se to zbiva? Kakva je to sad perspektiva? Bezbojno šarena i vedro siva. Mili moji, mali versi poslušali, ustašca raširili, okom zaiskrili i smijati se stali pa kazali. Ali maštat barem znamo, u pjesmici ovoj tek je samo vidljivo, nevidljiva, svevidljiva Iva. Sanja, možeš li nam reći kako je nastala Svevidljiva Iva? Evo, Svevidljiva Iva je nastala na jednom kolektivnom izletu. Kad smo išli na obiteljsko imanje Kezele, evo kolegice koje su ovdje dobro znaju, bio vam je jedan termin odlaska u vinske podrume. A sad, budući da je opće poznato da Miloloža Sanja jako voli vino, jel, onda mene doista to nije zanimalo. Sjela sam za jedan stol, naručila naravno kavu, bez kave ništa, i napisala 7 pjesama. E sad, nešto moram jako važno reći. Vidite ovo ovdje, piše Veseli zemljopis. Vidite ovo ovdje, piše Balogijada. Ovaj gospodin ovdje je pokrenuo jedan izvrsnu manifestaciju u čast Zvonimiru Balogu. A zašto sad ta Svevidljiva Iva ima veze sa Zvonimirom Balogom? Oni koji su radili u školi i oni koji čitaju dječju poeziju znaju da je Zvonimir Balog napisao Nevidljivu Ivu. U jednom nedjeljnom poslijepodnevu, proljetnom, taj krasan Zvonimir Balog
napisao je 35 pjesama za Nevidljivu Ivu. Ja nisam naravno ni do koljena, barem sam 5 puta slabija od njega, jer ja sam napisala 7 u jednom danu. Ali, da, imam vremena, jel? Nešto o Balogu bih još htjela reći. U ovoj zbirci se nalaze nekoliko pjesama u kojima se spominje Zvonimir Balog i to je ta poveznica. Ja sam iznimno zahvalna gospodinu Tomislavu Hrebaku na tome što radi i što mi je zapravo otvorio još taj jedan poseban prozor ili otvorio dveri Balogove i na neki način je evo i ova zbirka i Balogu u čast. Odnosno Špudu, opet ćemo se vratiti na tu prekrasnu školu primijenjene umjetnosti i dizajna u Zagrebu, jer je Zvonimir Balog isto špudovac, kao što je Iva bila špudovka. I sve ovo večeras i oni koji se odvaže odvojiti 13 eura za ovu knjižicu mogu znati da je tih 13 eura ide za memorijal Ivin, znači za Špud, odnosno za nagradni natječaj u kojem će, dakle kako se budemo dogovorile, gospođa Vinka Martiđija Anušić i ja vezano uz temu, učenici od 1. do 4. razreda Špuda crtati i najbolji učenici će dobiti nagrade. Dakle, nekako smo htjeli povezati cijelu tu priču. Naime, Iva je od svojih honorara, koji će još neko vrijeme pristizati ovi ilustratorski, namijenila zapravo taj dio svojih honorara za Špud, odnosno za učenike, i htjela na taj način zapravo pridonijeti stvaralaštvu mladih osoba, da joj se posrećilo da je ostala na životu možda. Uvjerena sam da bi imala i tekako i pedagoške uspjehe, jer je znala s djecom, kad su im doduše išli na živce, ali znala je doista i radila radionice u Muzeju suvremene umjetnosti i bile su vrlo uspješne. Tako da, evo, tako je zapravo nastala Svevidljiva Iva. Da nije bilo gospodina Tomislava Hrebaka, vjerojatno bi Svevidljiva Iva nastala, ali vrlo vjerojatno ne tako brzo i ne ove godine. Dobro, evo, Linda, tako je nastala Svevidljiva Iva. Obojena dječja pjesma. Ta pjesma je bila na Hrvatskom dječjem festivalu u Lisinskom, snimana je za televiziju, a naša Lana je pjevala solo dionicu dakle, na tom nastupu. Tada je bila 6. razred, sada je 3. srednje. I
sunčane zrake ubijahu onu matuševsku blagost visina. Nema mrkatornja, bata, sata, rata, infekcije nemorala, pogrešnih zanata, pokvarenih alata, tata. A ta nedjelja bijaše voljiva. Zvonimir sjeđaše pod stablom, upijaše svježinu dvorišta, njome okupana i u toj nedjelji voljivoj Balog blago ispruži ruke i postavi posudu pod svjetlost kiše. Zvon i mir, bar i ton. Gospode, pjesniče, zvon i mir duše, svir, svir, kiše. Što li još ikomu treba da pjesmu o Ivi napiše? Njihaljka. Okružene tamnom šumom, tvoje su očice krijesničice, svjetlilice, modrilice, radoznalice. I onda pobjegneš drumom, nožicama, u malim cipelicama. Cipelicama, letjelicama, istražilicama. I odjednom njišeš se u ljuljački, ljuljalici, njihalici, njihaljčici. A nožice, ko sunčane strelice, sjeku pufaste oblačiće. Kliktavim smijehom djevojčice, modrokose, žive nevidljivice. Je li to moja zadihana Iva, što se u oblačcima skriva? Ja bih sada evo zamolila svoga prijatelja Marka, osim što lijepo svira i osim što lijepo pjeva, da kaže nešto o tome kako smo mi počeli surađivati. Baš sam te neki dan spominjao u svojoj novoj školi i ona me jedna profesorica pitala, pa daj, da piši tu Sanju, ko je ta Sanja, čula sam za nju. Ja sam te pokušao pisao, te rekao sam, to je perpetuum mobile, što uvijek kažem za tebe. To je jedan stroj koji radi i koji nikad ne stane. Ona samo radi i ne znam, nikad ne stane. Ja ne znam šta tebe drži. Te silne kave koje piješ. Znam da alkohol ne piješ, popila si 3 čašice, 3 likerčića, to sva 3 sa mnom u cijelom životu. Pa ništa, evo kad je počela naša suradnja, ha? To je jedno 15 godina negdje. Prije 15 godina kad sam ja došao u osnovnoj školi Jurika Štelana, tu su i druge profesorice koje su me pomogle, koje su me primile, lijepo mi objasnile neke stvari, ali sam je bila ta ipak koja mi je stvarno puno to pokazala i naučila. Kad mladi profesor dođe, tad sam bio mlad, najmlađi u školi. Još si mlad. Hvala. I ništa, pa prvo polugodište tu već neku priredbu napravili, jel da? Bio je za dan škole bojična priredba i onda je Sanja rekla, daj, ajde ti pogledaj ovu moju jednu pjesmu. Svidio mi se tekst, odmah mi se svidio tekst, tebi se svidila moja glazba. Ništa, evo iza nas koliko? Imamo 3 CD-a, nastupe na mnogim festivalima, čak i nagrade smo stvarno na festivalima. Ne znam ja nabrati te sve knjige, zbornike koje si ti radila, ali imamo dosta tog. Eto, nominirali smo i za Porina bili. Koliko? Pa ja mogu reći da imamo oko 50 pjesama već napravljenih zajedno. Tako da eto, neki pjesme ste sačuli, ali evo i moram Ivu spomenuti isto. Žao mi je eto, kad se to sve sa Ivom dešavalo, bila je želja da Iva dođe u studio da snimimo one prekrasne 2 pjesme koje ona napisala i ti znaš da su meni to, u stvari to mi je jedna od najdražih pjesama. Naših mogu slovno reći da je to Ivina pjesma, ali nećemo i danas izvesti. Pretužna, da. Bili smo prošli put. Ništa, evo čast mi što sam večeras ovdje i Sanja, veselim se našoj daljnjoj suradnji. Samo ti meno guraj. Samo kaži u glazbi više tu pjesmu. Samo ti guraj i šalji tekstove. Dobro, a sada Moj dan s Isusom.
Mama, vidi maca. Kad je ljeto vruće, fešta, piruje se pir. Zabavne su sasvim kuće s lokacije Vir. Do otoka toga vodi jedan zgodan most, vjerujte, i pjesnikinja bješe ondje gost. U blizini još je stari palindromski grad, ali u ovoj pjesmi za njeg nema mjesta sad. Nego ovu pjesmu ljetnu, jeste li to znali? Posvjećujemo macama, o dragi moji mali. I našem junaku plavom, od godinica dviju, od kojeg se na Viru ljeti baš sve mace kriju. Tek na znanje, da vam bude jasna ta macotinja. Mi smo, ali stvarno jesmo ljubitelji životinja. Pamti li itko, djeco, sada reći smije, što je bilo kad imao godine dvije? Memorija dječja, kažu, dotle ne doseže, ali nama odraslima pamćenje je svježe. I ovo sjećance jest o jednom ljetnom danu i kriku sa prvog kata u virskom apartmanu, što ga pusti jedno mače, imena Boni, čiji jauk turistima ušima još zvoni. Moj je mali plavi junak bio velika faca. Dignu macu za rep spoda. Mama, vidi maca! Čudno baš, i druge mace iskon sentimenta bježe sve od malog luke. Repljeg argumenta ko da bijehu svjedokinje i sad se kriju. O, dobro je da uspomene pjesma postat smiju. Kad se omi polomi, ima tako nemir dana kad u stan ti uđe on, njegovo veličanstvo klinac. Novi član ti mijenja dom, ali i Micek, tvoj ljubimac, koji radi sve po svom. Jednog takvog doma imam i baš ću ti reći o tom. Ma nezgodno živo biće, cvili, jede, piški, kaka, tvrda glava, to je strašno, prosipatelj mačih dlaka. Da se katkad usisivačem izboriti jako teško, kad on nađe tvrdoglavo svoje mjesto strateško. I draža mu tvoja hrana od tih mačih kuglica. I draži mu drven štokot propisanih grebalica. Pa kad počneš skrbit i za njega strepiti, mogo bi te od strahote bome i šlag stretiti. Jednom tako omi se za ogradu prihvatio i zelenim svakog vrapca pogledom uhvatio. Problem bješe trokatni, balkonski i visok. Da ste samo vidli moj trenutačni šok. Kad se omi polomi, Zoc, molim te brzo, ne daj da se slomi. Otkud sada pitate se moj strah i panika? To su snažni osjećaji jednog mačjeg vlasnika. O, prihvat mace u svoj dom ima minusa mnogo. I kad bih ovako, pele, objektivno i strogo, trebala reći zašto život s macom nije kupnja mačka u vreći, da bi ovo bile te riječi. I neće se mazit, vjeruj kad ti hoćeš, dobro znaj. Ali kad prede, pa zavede reda u tvoj običaj, da se malo opustiš, kakva je to promjena. U tvom srcu za njeg neće biti zamjena. Da te, dragi čitatelju, i najveća pošast zglomi. U beznađe ti ne toni. Ima bića kao on. Evo, u nastavi se često susrećemo s novotvorenicama, to jest neologizmima, a Sanjina je knjiga prepuna prekrasnih, zanimljivih, šaljivih neologizama koji mogu biti zanimljivi i studentima, a ne samo osnovno i srednjoškolcima. Ali o tome će nam nešto više reći Linda. Svatko ko iole poznaje Sanju zna da su stihotvorba kao i tvorba novih riječi neodvojivi dio njezinog stvaranja. Naime, u svakom Sanjinom retku svih dosad objavljenih tekstova i zbirki, a napose ove, leksička raznolikost i pjesničke figure nižu se u skladnom ritmu, osvježene bogatim
i nadasve maštovitim sanjenim novotvorenicama, novim riječima, neologizmima. Ova zbirka vrvi njima prepuna. Sanja, dakle, u ovoj zbirci svojim novotvorenim riječima uspijeva majstorski ujediniti svoj nepatvoreni zanos prema jeziku, majstorski osjećaj za pravu riječ koja govori i zvoni, ali i slika i zrcali pravu iskrenu emociju nikad prolazne, neutješne, majčinske čežnje i boli. No kao što i čujete, ova knjiga je vesela i slavi život unatoč svemu. I zato sanjen neologizam je subjektivan, a ponegdje pak stilska figura u pravom smislu riječi. Kao takav je i neočekivani za nas koji nekako malo bolje poznajemo Sanju i njen izričaj. Bogat je konotacijama, no nije neprirodan i namješten, dapače. Čini se baš suprotno da drugo i nije moglo na mjestu njega doći. Čini se ovako čitajući 2-3 puta zaredom da bismo se mi ponekad uspjeli dosjetiti tog njenog neologizma. Međutim, kažem, možda jednom, pod uvjetom da Sanja kroz nas progovori. Dakle, njezine novotvorenice su asocijativne, nježno nam prizivaju sjećanja, kao što su Snjehurak, glumilište, zvijezdalište. Dapače, svrhoviti su i kao takovi nezamjenjivi. Čini se, ukoliko bismo ih zamijenili nekim očekivanijim pojmovima, smisao, to jest poruka njihova, promijenila bi se, jer gledajući u kontekstu cjeline, Sanjine riječi nerijetko su i simboli, kao što smo imali malo prije priliku čuti: macotinja, prosipatelj, zvjezdarnici, naravno i sve vidljiva je simbol. Previšica, bahatica, dopuštalice, dokazivalice, srakalice, meni je osobno najdraža krpa bezmaštica, tehnološko uževlje, ljulj i svima nama znan nemirdan. Dakle, Sanja, ko Sanja, tvori na sve načine, izvođenjem, sufiksacijom, prefiksacijom, a dijelom i slaže, pa tu ima i raznih složenica. Po meni osobno najomiljeniji su maštoplovni, riječotvorni, bajkorodilica. Osim što su kao svaka novina opažljive i izražajne. Sanjine su tvorenice, ovisno o kontekstu, najčešće u svrhu ne ironizacije, ne poetizacije, već naprosto jezične ekonomije i ritmičnosti radi. Kao na primjeru titele, jatele, ele, tele, telepatija, telekratija, teleglupija, teleluja, zaslonska oluja ili ljulj, žur. I čini nam se, dakle, tim dubljim čitanjem da ti njeni lirski nelogizmi ponekad počinju funkcionirati kao šifrirani paralelni jezik, što bi rekao profesor Bagić, koji govori ono što nije moguće izreći postojećim riječima, ono što u retku ne želi prešutjeti, već samo malo jasnije i obojenije njima izreći. Jer svaka je ta njena nova riječ emocija. Slika sama za sebe i svjedoči istančanu percepciju stvarnosti, dodatno podcrtavajući misao onako točno i izražajno, doslovno i metaforički. Kao i u primjeru naoko jednostavnog, a meni osobno najomiljenijeg, Luka Lučice. Ljekat, iako u ovoj zbirci ipak rijetko, možda jedanput, dvaput, Sanja ostvaruje želju za onu želju homo ludensa, poete koji se igra riječima, njima postiže osobito stilski, ali ritmički učinak. Mrak, mra, mrav, mra, mraz, mra, mar. Ukratko rečeno, to znamo svi koji je poznajemo, a svi koji smo večeras ovdje je znamo. Čega god se lača, Sanja je majstorica, novog tvoriteljica, krasnog stvoriteljica, stoga nismo se začudili da i u ovoj zbirci možemo svjedočiti njezinom majstorstvu riječi, jer
ono sve što vidi, to novo i tvori. Dobrostiva, milostiva, radostiva, vedrostiva. To je onaj zur koji vječno zuri, koji zorom zori, širom gleda, spavat ne da, ljubotvorno slovom leti, da još jednu pjesmu Ivi posveti. Maštoplovni sak. Sigurno znate za bajke iz 1001 noći. I za Aladina, i za Ćilim leteći. Ali znate li da je onaj Ivi drag bio pravi čarobni maštoplovni sak? U njemu je bilo vila i patuljaka, u njemu je bilo princeza i zmajeva, viteza hrabrih, čarobnjaka i kraljeva, divova tupastih, gnomova čupastih i nekoliko sitnih, neispričanih pričica kojima baš treba neuspavana djevojčica. Sigurno znate za Šeherezadu, bajkorodilicu koju znadu sva sanjiva grla žedna dobre priče. A ona bijaše pravi mag za rječotvorni sak. A u Ivi je oduvijek carstvo smijehuljaka i radosti iza 7 brežuljaka, 7 gora, 7 mora. I baš je u tome fora. Zato je taj tepih Ivi drag, da ih preletiš sve u 7 snovitih amfora. Treba ti Ivin opjevan maštoplovni sak. Prije ove pjesme Buga, papa, buga, papa. Pogledajte kako je to dijete bilo mirno, tako mala djevojčica. Dobro, znači prije ove pjesme moram nešto reći. Marko i ja smo imali izazov obilježavanja 100. obljetnice rođenja Jure Kaštelana. Budući da smo u školi Jure Kaštelana, očekivalo se da nešto napravimo. I kako to obično biva, ja sam napisala tekst, Marko je napisao glazbu, a naša Lana je to otpjevala. To je jedina pjesma koja je ovako malo tugaljiva večeras, jer želim doista da odemo u ovom jednom vedrom raspoloženju, jer mislim da bi Iva bila radosnija da smo vedri nego da smo onako potonuli. Međutim, ovu pjesmu pjevamo večeras zato što je Iva jako voljela tu pjesmu. I zbog još jednog razloga. Zato što je ta pjesma koja je posvećena Juri Kaštelanu, ali i mom bratiću, pokojnom Juri Gagiću. Te večeri, kad je naša Lana pjevala tako lijepo, prvi put je dijete uzelo tekst i otpjevalo pjesmu. Marko, sjećaš se kako je to bilo? On je rekao, ja više nemam što na tome raditi. Znači, savršeno, Lana, hvala ti za to, zahvalna ti je raska za cijeli život. Znači, ona je moja učenica, ja sam je bila razrednica. Evo, tu je još jedna razrednica, da. Te večeri, nažalost, je i moj bratić, dakle, kako je lijepo rekla moja recenzentica Divna Sušić iz Splita, koja večeras nije mogla biti s nama, ona je rekla da je Iva odabrala zvijezdane staze, nebeske staze, tako i moj bratić Jure, koji je bio vjeroučitelj, divan čovjek, glazbenik, koji je napisao za svoju školu, radio je, znači, mislim da je osnovna škola Barilovića, ako se ne varam, napisao je himnu te škole, taj bratić je te noći umro. Interesantno je da je on isto Jure, a interesantno je da je i preminuo na adresi Poljičke Poljane. A mi znamo da Jure Kaštelan je, znači, veliki poljički pjesnik. Znači, nekako se to sve povezalo i rodila se pjesma. Mi smo otišli dakle, bili smo u Omišu, profesor
moj prijatelj dragi Srećko Listeš je organizirao veliki državni skup. Marko, naš ravnatelj koji bi bio večeras s nama da nije onaj nesretni suc, odnosno onaj Karnetova konferencija, on bi bio večeras s nama, bio je s nama u Omišu i mi smo tada pustili izvedbu Laninu i Marko se sjeća da je to bila stvarno jedna vrlo dojmljiva reakcija. Ljudi su mahom plakali od ganuća. Ne bih voljela da plačete, ali slobodno možete biti ganuti. Lana, sreće, izvoli. Previše stresa.
biste djetetu trebali pridružiti koju boju, možda bi baš srebrna bila prava boja za to. A što je to u djetinjstvu srebrno? Rekla nam je i Sanja u svojoj knjizi, dakle u dijelu knjige Srebrne sličice djetinjstva. Zimska jutra s poljedicama i tužnim pticama. Darovi dana dobrih djevojčica, dobrih dječaka i dobrih dobrota. Usnuli slike mora pod mrežom iskrica ili šeširića od slame ukrašena tamnom vrpcom. Tajnovita čekanja. I da, sve su to dijelići djetinjstva protkanoga srebrnim nitima srebrnaste tišine i sjećanja. A sad molim Katiju. Luka, ide tvoja pjesma, Luka. Ne, nego ona Mrak za koju jako voliš. Pa molim te, slušaj dobro. Mrak za. Jeste li znali, moj mali, što gđa mašta pričat zna? Jedan dan bi začudan, kad od mraka posta mrak. Ali ljudi, čujte umnost, ni zabacit mali mrak. Otkri svoju nepotpunost, sam od sebe posta mrav. Mnogo se je naradio, kako samo mravic zna. Postalo mu baš preteško, tad od mrava osta mrak. No to čudo, takva mra, nije dugo trajalo. Tak od mra, djeco moja, jedan mraz je postao. Ao, jao, što će sada? Smrzne mu se ručice. Mrzli mraze, mrzlost vlada. Pa umra, mraz vrati se. Vidi mra da bit će posla dok si slovo ne nađe. S kakvim bit će zadovoljan, s kojim potpun postaće. Mudro mra je zaključio. Mraz, mrak, mrav, on ne bi bio. Ono već od čega sav postane ko zvijezda svjetla, s jednom ružom, dragi par. Muć, muć, mućnu, zvonko fućnu i od mra bude mar. Moguće li to je zar? Mrak, mra, mrav, mra, mraz, mra, mar. Preobrazba. Maštin dar. Zaljubljeni zmajeki. Svoje verse plavušane dobiše njih dvoje. Ali ti se s pravom pitaš, a stihove moje? To jest meni, mama, kad ćeš napisati? I ja bih, mamičice, pjesmu htio dobiti. Srce moje, moj smijehujče, cijeli ti si život moj. Treba li ti stvarno odmah danju dati stiha kroj? Zar su oni tebi draži? Više zar ti voliš njih? Slušaj, mama, i ne laži. Imaš li za mene stih? Lučice moje, svjetlo moje, kako ne bih imala? Cijela ti si moja pjesma. I da stvar bi štimala, reći ću ti da te grlim, snagom riječi opjesmene. I daću povrh toga zmajeke, da, zaljubljene. Sjećaš li se, Lukice moj, kako li se ljubljahu? U tvojoj se slikovnici za repove držahu. Kakva prava šetnja zmajska, mili moj bijaše to, u domaću zadaću ti uđoše zaljubljeno. Je li Luka uspomena dovoljna za skicu stiha? Zmajki su zaljubljeni, radost moga srca tiha. I zašto si, tko bi znao, i ti brzo odrastao. S krovova tih zmajke si već odavno prebrisao. Mokrom krpom stvarna dana, gluhom krpom bezmašticom. Ali ja ću, raznježena, vratiti ih pjesmicom.
Dobro, evo kaže meni Sanja, sad ide memorijal i zahvala. Dakle, već sam govorila o tome da smo uspjeli otisnuti svevidljivu Ivu. Hvala Ministarstvu znanosti i obrazovanja što mi je dodijelilo 4. put zaredom nagradu za najboljeg učitelja, jer sam tako mogla isfinancirati tu knjigu, kako bismo lijepo mogli onda ljudima koji žele podržati Ivin memorijal dati mogućnost ne da nam nešto doniraju, nego da kupe knjigu, pa možda onda imaju nekoga kome bi se takva knjižica svidjela, pa onda unucima, a možda i sami uživate. Eto, čula sam večeras da jako lijepo ja to radim, pa uživajte onda u moje stihotvorbi, a zahvala djevojkama, zahvala Marku. Mislim, primijetili ste već, uvijek imamo naglasak na glazbi, jer glazba je, kaže Krleža, lirska paučina do srca, od mozga do srca, tako da mislim da s glazbom možda najbolje možemo pronijeti ono što nekako mislimo i nosimo u duši. Ja bih htjela svakako reći još jednu važnu stvar. Vi ste čuli pjesmu Moj dan s Isusom. Inače, ta pjesma je imala drugu melodiju, Marko je naravno to napravio po svome. Ovdje se među vama krije jedan izvrstan pjesnik, Tomica Kolar, Pregradski. Ja sam nedugo njegovu zbirku pjesama pretvorila u mrežno izdanje i možete slobodno pronaći na Josipovoj jezičnoj galeriji, evo, oni koji se bave hrvatskim jezikom, poslušati jednog izvrsnog govornika pregračke riječi, nisam to vjerojatno dobro rekla, Tomica, gdje god da jesi tamo negdje, vidjela sam, stigao je. Tomica je moj prijatelj iz benda Hosana, već smo govorili o tome, napravili smo, ja sam se uključila zapravo za taj drugi album, Luka srca, i Tomica je, eto, jedno veliko veselje što je uspio doći, evo, večeras ovdje, s obzirom da malo dalje je trebao potegnuti u odnosu, recimo, na nas koji ipak živimo u Zagrebu, pa evo i Tomici hvala. To mi je bilo važno reći. Naravno, hvala svima, sad pojedinačno da vam govorim, jako sam radosna što je profesorica Bernardina Petrović, znači sveučilišna profesorica naša, koja je inače i naša suautorica na knjizi Hrvatske jezične niti, večeras ovdje s vama. I ja moram reći da profesorica Bernardina
je jako voljela Ivu i Iva je jako voljela profesoricu Bernardinu. I vi ćete u ovoj knjizi vidjeti u jednoj pjesmi koja možda ima, dakle malo je teža, na kraju malo teško završi, jedan dio koji kaže da je maca, ovaj mačak naš, naravno da imamo mačku u našem udžbeniku, on je prvo trebao biti dečko. Onda su nam rekli da kako vam je to ime dečko i dajte mu neko normalno ime i na kraju je bio onako obično Sivko i nikako se ona nije mogla pomiriti s tim Sivkom. A profesorica Bernardina je rekla, odmah se, one su uvijek s Ivom slagala, uvijek su se slagale i to mi je bilo baš ovako jedna draga uspomena mi je to slaganje vaše. I rekla kako je to izvrsna stvar jer se onda može razlikovati apelativ, dakle imenica, opća imenica od vlastitog imena i da su to izvrsne zapravo stvari. Pa evo, zahvala još jednom profesorici Bernardini, evo, što je uspjela večeras doći i nekako nadam se da je Iva zadovoljna. Ovdje su moje drage profesorice, moja mentorica, moja profesorica koja inače postavljala izložbu mojih pjesama onda kad je nego direktor Pero Kablar govorio da sam ja buduća Vesna Parun, a ja sam se ljutila kakva Vesna Parun, ona neće biti Vesna Parun, naravno. Da, to je to. Ne znam što bih više rekla, osim da u čovjeku ima neba. A u čovjeku ima neba je pjesma koja nije iz ove zbirke Svidljiva Iva, nego iz moje, za sada samo mrežne zbirke Lirice. Ako vas zanimaju i ove pjesme koje nisu samo dječje, nego su pjesme, o tome bi jako dobro ove dvije gospođe mogle govoriti jer su pisale također krasne radove o toj zbirci. Pjesma ima zbirka ima 200-tinjak stranica, 4 sonetna vijenca u nekoliko lirskih proza i nekoliko, naravno, pjesama koje su napravljene za glazbu, a čim su pjesme za glazbu, onda je tu Marko i završit ćemo, dakle, s čovjekom, da u čovjeku ima neba. Da stvarno ne duljimo, nekako nam se oduljio ovaj program, ali nadam se da vam nije žao što ste to sve slušali. A onda poslije vas pozivam, kad poslušamo ovu pjesmu, na ove grickalice, i ne samo grickalice, nego evo krasne moje prijateljice, moja Ivka je napravila svoje, kolače, evo i Ilanka moja. Inače, moram spomenuti našu učiteljicu Ilanku Andrić koja je surađivala na našem drugom CD-u jer je profesorica učiteljice vodila folklor i izvrsna. Ja se sjećam da je njezini Marko je preuzimao razred od učiteljice Ilanke, uvijek govori to su najveselija djeca, najviše ritma imaju, najrasposanja i to tako treba biti. Jel? I tako evo, treba biti da se nekako u radosti završi i ovaj naš susret, naravno ovaj formalni dio, a onda Marko... Ne, nego htjela bih samo reći da inače ova pjesma, dio ove pjesme je i ušao u naš zbornik radijskih emisija koje inače pokrećemo. Ja vam nisam sada govorila o svim tim mrežnim čudima koje radim. Potražite doista portal Društva profesora hrvatskog jezika, portal Josipova jezična galerija i Čarobna frula gdje imate e-knjige, to je eto moj Hrvoje koji je ovdje negdje, koji je podigao sve te portale. Hrvoje je jako mnogo sa mnom surađivao na tome. Htio, ne htio, morao je, jer mama mu je pa ga je ugnjetavala, ali dobro je to. Dobili smo krasne stvari i zato smo konačno s Čarobnom frulom svake godine na državnom Lidranu. Oni, vi koji znate, koji ste u prosvjeti, znate što znači Lidrano. Pa evo, i tu možete vidjeti naše mrežne knjige. Ja bih svakako rekla da su dosta čitane, jer primjerice naša priredba u knjizi ima više od 1400 pregleda, što je za knjigu puno. Ne možemo se dakako mjeriti s ne znam kakvim lajkovima, kupljenim ili nekupljenim, ne ulazim sad u te internetske marketinge, vratimo se mi čovjeku koji u sebi ima neba i to bi bilo to. That's all, folks.
sluša, kad me nema neba. Ono zna što smo mi. Hoćeš li me sad napustiti s akordima djedove gitare, sa zvucima mandoline stare, sjena sna meko sjan. Želim te se tako osjećati. Grubo, grubo, grubo igraš dugo, došli smo do dna. Hrabro, hrabro, hrabro nada drugo, duša dobro zna. U čovjeku ima neba, u čovjeku ima neba. Čovjek je sve što treba. Stara zvona i grada kamenoga, zvone, zvone do zvijezda o tome. I kako smo i ljubili, i nebo naše budi uvijek ti. I grubo, grubo, grubo igraš dugo, došli smo do dna. Hrabro, hrabro, hrabro nada drugo, duša dobro zna. U čovjeku ima neba, u čovjeku ima neba. Čovjek je sve što treba. Stara pjesma, stara zvona zvone, duša sluša, kamen nema neba. Ono zna što smo mi. Hoćeš li me sad napustiti s akordima djedove gitare, sa zvucima mandoline stare, sjena zna meko sjan. Želim te se tako osjećati. Grubo, grubo, grubo igraš dugo, došli smo do dna. Hrabro, hrabro, hrabro nado drugo, duša dobro zna. U čovjeku ima neba, u čovjeku ima neba. Čovjek je sve što treba. Stara zvona grada kamenoga, zvone, zvone do zvijezda o tome. Kako smo ljubili, nebo naše budi uvijek ti. Grubo, grubo, grubo igraš dugo, došli smo do dna. Hrabro, hrabro, hrabro nado drugo, duša dobro zna. U čovjeku ima neba, u čovjeku ima neba. O ljubav je sve što treba.